U kristalnoj dvorani hotela Kvarner održao se Bečki bal, kruna Bečkog tjedna koji je trajao od 17. do 23. rujna u Opatiji i koji je ove godine obilježio 5. godinu održavanja. Još jedan dokaz da kultura i turizam spajaju zemlje i narode, u čemu je i Opatija uvijek isticala. Bal je otvoren uz Bečki orkestar, original Wiener Strauss Kapele i plesnu školu Schmidt-Schleger iz Beča, a operna diva mezosopranistica Martina Tomčić gostovala je kao posebna gošća. Bečki tjedan protekao je u organizaciji Kvarner Turistik festivala Opatija, dok su pokrovitelji Bečkog tjedna bili grad Opatija i grad Beč. Gradonačelnik Ivo Dujmić i zamjenica gradonačelnika grada Beča Renate Brauner pozdravili su i zaželjeli dobrodošlicu brojnim gostima iz Beča i Opatijcima. U okviru manifestacije Bečki tjedan održan je i humanitarni koncert na valovima Bečkog orkestra, valcera i pjenušca u hotelu Kvarner. U izvedbi orkestra original Wiener Strauss Kapele u organizaciji Lions kluba Opatija. Ova događanja imala su humanitarni karakter, naime kupnjom šampanjske čaše iz koje su pili pjenušci Misal Peršurić i uz plesne korake Bečkog valcera, opatijski Lionsi i njihovi gosti, kao i gosti iz Lions kluba Beč, prikupljali su sredstva namijenjena kupnji kućnih liftova za 2 mlađe invalidne osobe, pojasnila je Karin Mimica, predsjednica Lions kluba Opatija u medijima.